drugo pitanje ovo pitanje i slična pitanja će nam se ponoviti nekoliko puta večeras pa ćemo ako bog da sada detaljno na njega odgovoriti i nećemo ako bog da više ponavljati dosta puta ljudi pitaju sakupio sam pare od kojih želim kupiti kuću Sakupio sam pare, želim da pokrenem biznis. Sakupio sam pare, želim da se ženim. Da li na te pare treba da dajem zekjat? Znači, vraću moja draga i cijeni sestre, pitanje je da li je to naše vlasništvo. Ako su to naše pare i ako su one pregodinile kod nas, a dostigle su nisab. Nisab ove godine je za Ramazan. Mjesec Islamska zajednica je e, procijenila da je u markama 8290

ako smo imali prije godinu ovoliko novca i cijelu godinu nam je pregodinu taj novac, nikada nije padao ispod. Možda je povećao se, ali nije nikada ispod padao. Mi sada znači imamo nisav i treba da izdvojimo zekijat na taj novac, bez obzira što mi ga štedimo da kupimo kuću ili štedimo da se oženimo ili štedimo da kupimo plac ili štedimo da kupimo auto i tako dalje. Bitno je da su to naše pare, da smo mi vlasnici tih para, da su su one dostigle nisab i da su tako pregodinile. Rekli smo da je nisab ove godine u mjesecu Ramazanu 8290 konvertibilnih maraka. Ako imamo tokom cijele godine 8290 konvertibilnih maraka, pregodinile su i one su našim vlasništvu, nama je obaveza da na taj novac izdvojimo zekijat, bez obzira da li to bilo za kuću, za stan, za auto, za ženitbu. Znači, ako su u našim vlasništvu, pregodinile su i dostigle su ovu granicu i tokom cijele protekle godine nikada nisu padale. Ako bi se desilo da u toku godine naš nisa padni, možda smo imali 10.000 maraka pa smo 4.000 potrošili, pali smo na 6.000, pregodinjavanje pada i onog momenta kad ponovo dostignemo nisab, tada počinje odbrojavanje našeg novog pregodinjavanja. Zato uvijek kažemo kada je u pitanju novac, potrebno je da novac imamo godinu dana i da nikada nije padao ispod granice ni saba. Ako se samo u toku, jedni, toku znači jednog perioda u godini padne novac ispod nisaba, saba, pregodinjavanje je prestalo, pa onog momenta kada mi ponovo dostignemo nisab, od tada počinjemo računati novo pregodinjavanje. <hums>